Dame i gospodo, kao što sam prošli tjedan i najavila, podnijela sam kaznene prijave protiv direktora Glasa Slavonije i Novog lista Bojana Divjaka, državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede Mladena Pavića, te glavnog urednika Jutarnjeg lista Gorana Ogurlića. Naime, gospodin Divjak, Mladen Pavić i glavni urednik Jutarnjeg lista Goran Ogurlić osmislili su i dogovorili moje javno blaćenje, što je u biti provedba u djelo prijetnje Vladimira Šeksa, Plenkovićevog savjetnika, kojim je prije 3 mjeseca zaprijetio kako je mnoge ušutkao i ubio, te mi je najavio da će i mene ušutkati. Dakle, to je taj čin ušutkavanja. Ali posebno valja naglasiti da ušutkavanje mene jest i pokušaj sprječavanja jedine političke opcije u Hrvatskoj, stranke OIP, kojoj je cilj odlučno suzbijanje korupcije te uspostava vladavine prava, to jest jednakost svih građana pred zakonom. Ovaj čin je i prijevara birača, što je također kazneno djelo opisano u Hrvatskom kaznenom zakonu. Dakle, Mladen Pavić, koji je ili ucijenjen ili prisiljen počiniti kazneno djelo klevete, izmislio je događaj te iznio optužbu kako bi Glas Slavonije mogao objaviti apsurdan i lažljiv tekst, a koji je onda prenio Jutarnji list. Do koje mjere su vladajuće strukture u strahu od primjene zakona govori činjenica da su za izvršitelja ove laži izabrali u potpunosti kompromitiranu osobu. Mladen Pavić bio je bliski suradnik Ive Sanadera, bio je bliski suradnik Petra Čobankovića, kao i bliski suradnik Gabriele Žalac. Dakle, osoba koje su uhvaćene u korupciji i u nanošenju štete hrvatskim građanima. A trenutačno je Pavić državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Inače, to ministarstvo treba promijeniti ime u Ministarstvo uništavanja hrvatske poljoprivrede. Ono skrbi da Hrvatska uvozi sve, od rajčice do češnjaka i da Hrvatska bude zarasla u korov. To je dakle profil i opus toga Pavića i njegovih nalogodavaca. Dakle, Mladen Pavić je izvršitelj korumpiranih struktura i to uopće nije dvojbeno. A takva osoba će optužiti i papu da mu je nudio mito ukoliko dobije takvu uputu. Koncept djelovanja Plenkovića i Šeksa jest hrvatske birače još jednom prevariti, a u ostvarivanju tog cilja služe se ustavom zabranjenom cenzurom i sustavnim klevetama koje provode putem otvoreno korumpiranih medija. Tako primjerice Bojan Divjak, koji je predsjednik uprave Glasa Slavonije i odnedavno Novog lista, ima medijsku moć u potpuno nejasnim i netransparentnim vlasničkim odnosima. Tobožnji vlasnik Glasa Slavonije je izvjesni Šimić, bez da se itko pita odakle tom Šimiću novci da bude vlasnik jednih novina. A vlasništvo Novog lista, koji je navodno kupio odvjetnik Oleg Uskoković, još je dubioznije, te se postavlja pitanje s kojim je sredstvima Uskoković kupio taj dnevni list, te koji su izvori tih sredstava. I u slučaju Glasa Slavonije i u slučaju Novog lista. Jer svi znamo kako je tadašnji glavni tajnik HDZ-a Branko Bačić držao crne novce u crnim torbama u svome uredu. Dakle, treba utvrditi kupuju li odvjetnik Uskoković i Šeksov nečak Divjak medije crnim novcima. Po hrvatskim zakonima i europskim normama, ovakva pitanja mora rasvijetliti Ured za sprječavanje pranja novca. Ali tu obvezu naše ministarstvo financija jednostavno ne izvršava. Ovdje podsjećam da je Hrvatska jedina članica Europske unije koja je prema međunarodnoj agenciji FATF na sivoj listi država koje dopuštaju pranje novca. Dakle, Hrvatska je na stupu srama i siromaštva kako bi Šeks i Andrej Plenković mogli upravljati medijima, namećući laž kao istinu ili bolje rečeno držati hrvatske građane u tami laži. Kada se ovoma pridoda da je Uskoković osobni partner ministra Damira Habijana, onda je potpuno jasno da hrvatskim medijima vladaju netransparentne i izrazito dubiozne strukture koje ni ne pokušavaju skriti uvezanost sumnjivog kapitala s državnom vlašću. Dakle, ovaj prozirni, klevetnički članak u Glasu Slavonije isto tako dokazuje da su se korumpirane strukture u Hrvatskoj potpuno pogubile i da se nalaze u terminalnoj fazi gramzljivosti i pogubljenosti koja je time uvijek povezana. Prenošenje pak tog članka u kompromitiranom Jutarnjem listu isto tako dokazuje drskost političko-medijskih manipulatora. Jer Jutarnji list prenosi taj članak iz Glasa Slavonije, a istovremeno u potpunosti cenzurira moju konferenciju za medije na kojoj sam obrazložila o kakvoj manipulaciji i laži je riječ.
Upravo ova činjenica o isprepletenosti vlade, medija i pravosuđa daje odgovor zašto države skrbe da do takvih zlouporaba ne dolazi. Suđenje bivšem austrijskom kancelaru jest i odgovor zašto se politički moćnici bore da u Hrvatskoj pravni poredak bude nefunkcionalan i da spriječe one kojima je cilj da Hrvatska bude uređena europska država. Europska tužiteljica Laura Kovesi u vremenu kada je bila tužiteljica u Rumunjskoj uhitila je niz medijskih aktera. Jer kazneno djelo je kada političari plaćaju medije novcima građana, a mediji objavljuju laži, za koje su svjesni da su laži, i pritom dobro zarađuju. A upravo ova opisana situacija jest stanje u današnjoj Hrvatskoj. Ja naravno očekujem daljne klevete i laži protiv mene i protiv stranke Odlučnost i pravednost, što pak dokazuje da je vlast svjesna da je OIP jedina politička snaga koja nije pod ničijim utjecajem. I da će hrvatski građani upravo masovno podržati OIP, jer OIP je jedina stranka koja u svom nazivu najavljuje ono što će učiniti ako je narod da povjerenje. A to je odlučno uspostaviti pravednost u Hrvatskoj. Jer tada ćemo za državnog odvjetnika postaviti osobu kao što je Laura Kovesi, a onda će korupcionaške sluge kao što je to državni tajnik Mladen Pavić i medijski manipulatori kao što su Šeksov nećak Divjak i glavni urednik Jutarnjeg lista Goran Ogurlić sukladno zakonu biti kažnjeni. Neka budu sigurni da će hrvatski građani uspjeti odstraniti korupcionaško zlo u Hrvatskoj te postati ravnopravni građani u Europskoj uniji koji žive u uspješnoj i uređenoj svojoj jedinoj domovini Hrvatskoj.